Zovem se Ivan Nagić, dolazim iz Bregane, imam 33 godine, bolujem od multiple skleroze. Sretno oženjen, drugo dijete na putu, radim kao zaštitar tehničar u jednoj firmi u Zagrebu. Nema sporta kojeg nisam trenirao. U 5. mjesecu 2018. godine postavljena nam je dijagnoza MS-a. To je 180 stupnjeva okret u životu i putanja prema nazad. Prije 1 godinu i 5 mjeseci smo dobili kćer Miju i to je bila jedna takva lijepa promjena. Dosta je taj MS otežao sve to skupa, pogotovo recimo kad bi se desila situacija da supruge nema kod kuće, da i ja moram nahraniti. Nisam bio u mogućnosti normalno hraniti dijete. Prvi put kad sam probao dijelo, sam, ajmo reći, nakon 40 minuta nošenja sam dobio svoj rukopis nakon 1,5 godine, 2 cca. A hod, baš taj dan sam došao gore u Otobok liftom i kad sam obukao odijelo, skinuo ga sa sebe nakon sat vremena. Odšetao sam niz stepenice bez ikakvih problema, baš ko da lebdim. Tako sam se osjećao. Posao je vezan jako uz finu motoriku i tu mi je jako velike probleme radi bolest. Toliko mi se znala trest ruka da sam doslovno morao ciljati sa 2 ruke nešto. Međutim, uz odijelo se to jako promijenilo. Ajmo reći, nakon 5 godina sam krenuo ponovno vježbat i ponovno pokrenuo svoje tijelo da počne normalno funkcionirati. Nisam mogao rezati meso na tanjuru, recimo. Sad mogu i recimo spremati ručak, pripremati to. To mi je olakšalo i igru sa kćeri i kućanske poslove. Drastična promjena, normalan hod, niz stepenice, uz stepenice, baš poboljšalo se 100 na sat. Mentalno zdravlje je na visokom nivou, jer recimo prije odijela doslovno bi se desilo da bi znao doći sa posla doma, legao bi pred televizor i ne bi mrgao. Jer mi se ne bi dalo, bi me sve bolilo, ovo je zbilja preporod.